Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli na naš tutorial The Wood Squish Channel. Evo danas ću vam pokazati jedan mali jednostavni program s kojim vaše računalo zapravo priča, to jest izgovara ono što mu vi zapišete. Pa evo, jednostavno otvorite Notepad, kopirajte ovaj kod koji će biti u opisu videa, idite na File, Save As i ovdje je bitno da odaberete znači All Files i ovdje napišite im, evo ja ću napisati razgovor save. Pardon. Znači, evo vidite, spremio sam kao razgovor txt. Znači, idite ponovno na taj razgovor, open with notepad, idite na file, save as i tu mjesto stavite opet all files i mjesto txt stavite vbs. I sad stisnite save. I evo, kao što vidite, imate novi file, razgovor vbs. Stisnite na njega 2 puta i ovdje upišite vaš željeni tekst koji želite da vaše računalo izgovori. You are idiot. Ha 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 ha. Stisnite OK. Evo, kao što vidite, računalo razgovara, znači možete upisati nešto. My name is... My name is the host. Kao što vidite, priča na engleskom, tako da engleske riječi razumije, a naše će malo iskrivljavati, kao na primjer kao što vidite, naše riječi ne izgovara tečno. Hvala što ste gledali tutorial, doviđenja.